Dr. Marta Stout, Sociopati susjedstva, poglavlje 3, kad normalna savjest spava. Cijena slobode je vječna budnost, Thomas Jefferson. Savjest je stvoritelj smisla. Kao osjećaj stege ukorijenjen u našim emocionalnim vezama prema drugima, sprečava život da degradira u ništa doli duge i u suštini dosadne igre pokušaja dominacije nad drugim ljudskim bićima oko nas, a za svako ograničenje koje nam savjest nameće, daje nam trenutak povezanosti s drugim, most prema nekome ili nečemu izvan naših često besmislenih schema. Uzimajući u obzir ledenu alternativu da budemo netko poput Skipa, savjest valja silno željeti. Stoga se postavlja pitanje, u nas 96% koji nismo sociopati, mijenja li nam se ikad savjest? Da li se ikada koleba ili slabi ili umire? Istina jest da čak i savjest normalne osobe ne djeluje cijelo vrijeme na istoj razini. Jedan od najjednostavnijih razloga za tu promjenjivost temeljne su okolnosti života u pogrešivom ljudskom tijelu vođenom potrebama. Kada su nam tijela iscrpljena, bolesna ili ozlijeđena, sve naše emocionalne funkcije, uključujući i savjest, privremeno se mogu poremetiti. Kako bismo to ilustrirali, dajmo odvjetniku Joe, Ribokovom vlasniku, vrtoglavu vrućicu od jedno 38,8 stupnjeva dok se vozi u autu. Odmah vidimo da mu zdrav razum posrče s obzirom na to da, uprkos takvoj bolesti, još uvijek pokušava stići na posao na sastanak. No, što je s njegovim osjećajem za moral? Dok mu nesmiljeni virus obuzima tijelo, što će Joe napraviti kada se sjeti da njegov pas Ribok, kojega voli, nema hrane? U ovoj verziji priče, možda Joe jedva ima dovoljno snage da provede planove koje je već napravio, a kamoli da brzo reagira, na licu mjesta određuje prioritete i samoga sebe preusmjerava kako to čini u scenariju s nebolesnim Joe-om. Uz groznicu i mučninu, njegova emocionalna reakcija na Ribokovu nevolju izravno se natječe s vlastitim jadom. Možda će savjest ipak pobijediti. S druge strane, možda Joe, oslabljen bolešću, više ne vlada potpunom snagom svojih uvjerenja. Slijedeći liniju najslabijeg otpora možda će samo nastaviti voziti i potruditi se izdržati izvorne planove, a Riboka će, mada nije sasvim zaboravljen, na neko vrijeme potisnuti u emocionalni drugi plan. Ne želimo baš na takav način gledati Joa, niti same sebe, ali zanimljivo je to i istinito. Naš uzvišeni osjećaj morala, donositelj povezanosti i smisla, s vremena na vrijeme može biti pod znatnim utjecajem nečega toliko nebitnog za dobro i zlo, toliko nepovezanog s našom moralnom osjetljivosti kao što je gripa ili neprospavana noć ili prometna nesreća ili zubobolja. Normalna savjest nikada ne nestaje. Ali kada je tijelo slabo, savjest može biti poprilično pospana i smušena. Nasrtaj na tijelo jedna je od dvije stvari, od kojih je druga silan strah, koje u našim očima uzdižu kontinuiranu, potpuno budnu savjest na junačku razinu. Ako je osoba akutno bolesna ili ozbiljno ozlijeđena, ili uplašena, no svejedno ostaje vjerna svojim emocionalnim vezama, tu osobu smatramo hrabrom. Klasični je primjer vojnik na fronti koji, iako i sam ozlijeđen, druga spašava od neprijateljske vatre. Takva djela uvijek opisujemo pojmom hrabrosti, a razlog tomu naše je prešutno priznanje da glas savjesti redovito nadglasa znatna bol ili strah. A kada bi Joe čak i s vrućicom od 38,8 napravio dodatni put kući kako bi se pobrinuo za Joe-a, mogli bismo njegovo ponašanje smatrati malim junačkim djelom.
Ne bismo mu se samo sentimentalno osmijehnuli, možda bismo ga htjeli i potapšati po leđima. Još jedan tjelesni utjecaj na savjest jesu začudo hormoni. Da jezgrovito prikažemo to slabljenje savjesti, prema brojkama Američkog nacionalnog informacijskog centra za posvajanje, 15 do 18% nedavno rođene djece u vrijeme začeća za svoje su majke bila neželjena. Za pretpostaviti je da su neke od tih trudnoća rezultat neznanja ili stvarne greške, ali zasigurno stotine tisuća novih Amerikanaca sada žive nesigurnu egzistenciju neželjene djece, jednostavno zato jer je u svakom od tih slučajeva tjelesna potreba njihovim roditeljima na nekoliko minuta zamračila savjest. Kada je riječ o seksualnom pritisku, prihvaćamo koliko može biti teško suprotstaviti se vlastitoj biološkoj prirodi, a slučajeve poštivanja savjesti uzdižemo do uzvišenog pojma kreposti. Značajno je da smo po toj definiciji često bliži kreposti u 40. nego što smo bili u 20. a ta se krepost jednostavno podiže starenjem. Postoje i tragične biološke subverzije savjesti. U njih se ubrajaju razni schizofrenični poremećaji koji kad navode pojedince da djeluju na temelju psihotičnih deluzija. Kada je ljudski mozak na taj način oštećen, glasovi su mi rekli da to napravim, nije šala nego strašna stvarnost. A za ukletu dušu čija psihoza s vremenom raste i jenjava, postoji mogućnost buđenja iz ludila kako bi otkrio da je djelovao vođen deluzornom zamisli protiv vlastite savjesti i volje. Na sreću, pritisak koji naše tijelo vrši na savjest dosta je ograničen. Izvan borbe, situacije u kojima moramo donositi ključne moralne odluke dok smo teško ozlijeđeni ne događaju nam se svakoga dana, niti čak svake godine, a za većinu ljudi seksualni zanos jednako je neuobičajen. Paranoidna schizofrenija uz gubitak kontrole relativno je rijetka. Čak i kada se uzmu zajedno, biološka ograničenja na naš osjećaj morala ne pokrivaju prevelik dio neshvatljivo lošeg ponašanja o kojem možemo čitati u novinama ili vidjeti na televiziji u svako doba svakoga dana. Schizofreničari najvjerojatnije nisu organizirani teroristi. Zubobolje ne uzrokuju zločine mržnje. Seks bez zaštite ne započinje ratove. Otkuda onda dolaze? Moralno isključenje. Svake godine, na 4. srpnja, u malom gradiću kraj mora, na obalama Nove Engleske gdje živim, na plaži se pali trokatni slavljenički krijes. Palete od suhoga drveta spajaju se čavlima i vješto slažu jedna na drugu u oblik nalik tornju koji se nekoliko dana prije 4. uzdiže nad našim pitomim krajolikom. Toranj se slaže uredno i precizno s dovoljno drvenih dasaka i dovoljno prostora za protok zraka među njima da se može računati da će brzo uhvatiti plamen. Pali se kako pada mrak, dok sa strane u pripravnosti stoji dobrovoljno vatrogasno društvo s crijevima u rukama za svaki slučaj. Raspoloženje je veselo slavljeničko. Orkestar svira domoljubne pjesme. Jedu se hot dogovi i sladoled i gleda vatrometni spektakl. Kada krijes dogori do kraja, djeca se vrate na plažu gdje ih vatrogasci poslušno zalijevaju crijevima. Sve je to već 60 godina mjesna tradicija, ali kako nisam obožavateljica golemih vatri, prisustvovala sam samo jednom 2002. godine kada su me ponukali prijatelji. Bila sam zapanjena silnim brojem ljudi koji su se nekako nagurali u naš psičušni kutak Atlantske obale. Neki od njih su udaljenosti od sotinu kilometara ili više i gurala sam se u gomili kako bih pronašla mjesto dovoljno blizu da vidim vatru, ali dovoljno daleko da si ne spalim obrve, ili sam bar tako mislila. Upozorili su me da će, jednom kad se vatra razgori, biti više topline nego što mogu zamisliti, a već je bio dan od 30 stupnjeva.
Kako je sunce krenulo zalaziti, čuli su se zvižduci i povici i pozivi da se toranj zapali, a kada se drvu konačno prinio plamen, čuo se skupni uzdah. Vatra je u tren oka počela obavijati drvenu strukturu kao nezaustavljiva sila, uvis od pjeska do noćnog neba koje je odjednom bilo u plamenu, a zatim je došla toplina. Sa snagom gotovo čvrstog predmeta, zid nepodnošljivog, čak i zastrašujuće pregrijanog zraka, sukno iz vatre u valovima sve jače siline, iznenadio gomilu i sve nas masovno odgurnuo. Svaki put kada sam pomislila da sam dovoljno daleko, morala sam se odmaknuti još 50 metara i onda još 50 metara i onda još jednom. Boljelo me lice. Nikada nisam mogla ni zamisliti da bi krijes mogao proizvesti toliko topline, čak ni taj visine tri kata. Jednom kada su se ljudi povukli na dostatnu udaljenost, vratio se osjećaj veselog zanosa, a kada je ukrasni vrh tornja proždrla vatra, gomila je zapljeskala. Ukras na vrhu bio je izgrađen nalik na malu kućicu, a sada je kućica sadržavala mali pakao. I neodređeni osjećaj opasnosti i vrućina, sve me je to nekako uznemiravalo i nisam baš mogla dijeliti osjećaj slavlja. Umjesto toga, nastrano, počela sam razmišljati o stvarnosti spaljivanja vještica u 16. i 17. stoljeću, događajima kojima sam oduvijek smatrala neshvatljivima i koliko god mi je bilo vruće, malo sam zadrhtala. Jedna je stvar čitati o vatri dovoljno velikoj da pogubi ljudsko biće. Druga je stvar stajati ispred takve vatre uz uzbuđenu gomilu koja zviždi. Mračne povijesne asocijacije nisu me htjela napustiti i tvrdoglavu su mi branile da u trenutku nađem bar malo zadovoljstva. Pitala sam se, kako je došlo do spaljivanja vještica? Kako su takve noćne more mogle biti stvarnost? Vječni psiholog, osvrnula sam se i pogledala ljude. Očigledno, ovo nisu bili izbezumljeni baskijski izbjeglice 1610. koji mahnito traže sotoniste za spaljivanje. Stajali smo tako, gomila građana novog tisućljeća, miroljubivi i bez histerije, bez ožiljaka patnji i opasnog praznovjerja. Tu nije bilo krvožednosti, niti ugnjetavanja savjesti. Bilo je smijeha i susjedske dobrote. Jeli smo hot dogove i sladoled i slavili dane nezavisnosti. Nismo bili bešćutna, nemoralna rulja i nipošto se ne bismo radovali morstvu, a kamoli prikazu mučenja. Da se nekim bizarnim iskrivljenjem stvarnosti u tim kolosalnim plamenovima odjednom koprcao ljudski lik, samo anonimnu šačicu sociopata među nama to ne bi pogodilo ili bi u tome našli razonodu. Među ostalima, malo dobrih ljudi stajalo bi ukopano u tlo od nevjerice, nekoliko posebno hrabrih ljudi pokušalo bi nešto učiniti, a većina gomile pobjegla bi u razumljivom užasu. A nekoć radosni krijes postao bi traumatična slika svima nama urezana u pamćenje do kraja života. Ali, što da je ljudski lik u plamenovima bio Osama bin Laden? Kako bi reagirala ta gomila Amerikanaca 2002. godine da su odjednom stajali pred javnim pogubljenjem osobe koju su smatrali najgorim zlikovcem na svijetu? Bili ti ljudi uobičajeno vezani savješću, pobožni i nenasilni, stajali sa strane i takvo što dozvolili? Bi li možda bilo entuzijazma ili barem pristanka umjesto mučnine i užasa pred spektaklom ljudskog bića koje umire u mukama? Dok sam stajala tamo među svim tim dobrim ljudima, odjednom sam shvatila da bi reakcija mogla biti nešto slabija od užasa, jednostavno zato jer Osama bin Laden u našim očima nije ljudsko biće. On je Osama. I kao takav, da posudim izraz Ervina Stauba u Korijenima zla, njega smo potpuno isključili iz našeg moralnog univerzuma. Uplitanje savjesti na njega se više ne odnosi. On nije čovjek, on je ono.
I nažalost, taj preobražaj iz čovjeka u ono također ga čini strašnijim. Kad se čini da ljudi zaslužuju da ih moralno isključujemo, kao što je slučaj s teroristima, drugi primjer onih jesu ratni zločinci, otimači djece i serijski ubojice i u svakom od tih slučajeva mogao bi se iznijeti i iznio se, ispravno ili pogrešno, promišljen argument da su izgubili određena prava na samilosno postupanje. Ali, u većini slučajeva, naš običaj da spuštamo ljude do nebića nije ni promišljen ni svjestan, a naša sklonost da ih dehumaniziramo tijekom povijesti se prečesto usmjeravala protiv u suštini nevinih. Popis nepoželjnih skupina koje je jedan dio čovječanstva u ovom ili onom trenutku spustio na razinu jedva ljudskih izuzetno je dugačak i ironično, sadrži kategorije za gotovo svakoga od nas. Crnci, komunisti, kapitalisti, homoseksualci, indijanci, židovi, stranci, vještice, žene, muslimani, kršćani, palestinci, izraelci, siromašni, bogati, Irci, Englezi, Amerikanci, Sinhalezi, Tamili, Albanci, Hrvati, Srbi, Hutu, Tutsi, Iračani, da ih navedemo samo nekoliko. A jedno, kada se drugu grupu ispuni onima, sve je moguće, pogotovo ako netko na vlasti izrekne naredbu. Savjest više nije potrebna jer savjest nas veže za druga bića, a ne za one. Savjest još uvijek postoji, može čak biti i veoma zahtjevna, ali odnosi se samo na moje zemljake, moje prijatelje i moju djecu, ne na tvoje. Ti si isključen iz mog moralnog univerzuma i sada te mogu bez kazne i možda čak s pohvalom drugih iz svoje skupine istjerati iz tvog doma ili ti upucati obitelj ili te živog spaliti. Trebala bih napomenuti da se zapravo ništa loše nije dogodilo na paljenju Krijesa 2002. Koliko mi je poznato, te su mračne misli došle samo meni. Plamen je pojeo samo drvo. Vatra je bila impresivan prizor, a zatim je izgorjela kako je i bilo u planu. Sigurno u svom rodnom gradu djeca su se smijala i ludirala po plaži, a vatrogasci su ih zalili. Voljeli bismo da ljudska okupljanja uvijek budu tako spokojna. Carevo novo ruho. Kada savjest upadne u duboki trans, kada spava kroz činove mučenja, rata i genocida, politički vođe i drugi istaknuti pojedinci mogu učiniti razliku između postupnog ponovnog buđenja našeg sedmog čula i nastavka noćne more nemorala. Povijest nas uči da kada nam stavovi i planovi koji dolaze s vrha, koji se pragmatično nose s poteškoćama i nesigurnostima u skupini, umjesto da od nepoželjne skupine rade žrtveno janje, mogu pomoći da se vratimo stvarnijem pogledu na druge. S vremenom, moralno vodstvo može učiniti razliku. Ali, povijest nam također pokazuje da vođa bez sedmog čula može još dublje hipnotizirati skupnu savjest udvostručujući katastrofu. Koristeći propagandu straha kako bi pojačao destruktivnu ideologiju, takav vođa može članove uplašenog društva navesti da one vide kao jedinu zapreku do dobrog života za sebe i možda čak i za čovječanstvo u cjelini, a sukob da vide kao epsku borbu dobra i zla. Jednom kada se takva uvjerenja prošire, uništenje onih bez milosti i savjesti može s jezivom lakoćom postati neosporno načelo. Ponavljanje ove druge vrste vođa kroz povijest izaziva dugi niz zbunjujućih pitanja. Zašto ljudska rasa opet i iznova trpi tu žalosnu priču kao bezumna pokvarena ploča? Zašto vođama koje pogone vlastiti interes ili vlastiti psihološki problemi iz prošlosti uporno dozvoljavamo da raspiruju gorčinu i političku krizu u oružani sukob i rat? U najgorim slučajevima, zašto ljudima koji razmišljaju kao skip
ubojica žaba i lomitelj ruku, dozvoljava vam da određuju stvari i igraju igre dominacije sa životima drugih ljudi. Što se dogodi s našim pojedinačnim savjestima? Zašto se ne zauzmemo za ono što osjećamo? Jedno je objašnjenje naše stanje transa, koje nam dopušta da vjerujemo da su oni koji umiru i onako samo oni. A tu je naravno i strah, uvijek, a često i osjećaj bespomoćnosti. Osvrnemo se i pogledamo gomilu i pomislimo u sebi, previše ih je protiv mene. Ili ne čujem nikog drugog da protiv toga diže glas. Ili još više rezignirano, svijet je jednostavno takav. Ili to je politika. Svi ti osjećaji uvjerenja mogu znatno utišati naš osjećaj morala, ali kada je riječ o autoritetu koji onesposobljava savjest, postoji nešto još učinkovitije, nešto temeljnije od objektivizacije drugih, zasitnije i bjednije od osjećaja bespomoćnosti i očigledno teže za poraziti od samog straha. Vrlo jednostavno, programirani smo da slušamo autoritete čak i protiv vlastite savjesti. 1961. i 1962. godine u New Havenu u Connecticutu, profesor Stanley Milgram sa sveučilišta Yale osmislio i snimio jedan od najnevjerojatnijih psiholoških testova u povijesti i njihova provođenja. Milgram je imao namjeru ljudsku sklonost poštivanju autoriteta suprotstaviti što je izravnije moguće pojedinčevoj savjesti. O svojoj metodi ispitivanja napisao je, citiram: "Od svih moralnih načela, ono koje dolazi najbliže univerzalnom prihvaćanju jest ovo. Čovjek ne bi trebao nanositi patnju bespomoćnoj osobi koja mu nije niti štetna, niti prijetnja. To je načelo protusila koju ćemo suprotstaviti poslušnosti." Kraj citata. Procedura Milgramova pokusa bila je nemilosrdno izravna, a snimljena verzija njegova istraživanja već 40 godina izaziva sablazan među humanistima i naivnim studentima. U istraživanju dvoje ljudi međusobno nepoznatih dolaze u psihološki laboratorij kako bi sudjelovali u pokusu koji prema oglasu ima veze s pamćenjem i učenjem. Sudjelovanje se nagrađuje s 4 dolara plus 50 centi za vozarinu. U laboratoriju istraživač Stanley Milgram osobno u snimljenoj verziji obojici objašnjava da se istraživanje tiče djelovanja kazne na učenje. Jedan od dvojice određuje se kao učenik i pratilac ga odvodi u drugu prostoriju, posjeda na stolicu. Svi gledaju kako se učenik u pokreti ruke, svi gledaju kako se učenik u ruke bez suvišnih emocija vežu za stolicu kako bi se spriječili pretjerani pokreti, a na zapešće mu se spaja elektroda. Kažu mu da mora naučiti popis parova riječi: plava kutija, lijep dan, divlja patka i tako dalje. A kad god pogriješi, primit će električni šok. Sa svakom pogreškom uvećat će se snaga šoka. Drugoj osobi objasne da će ona biti učitelj u tom pokusu učenja. Nakon što učitelj vidi kako se učenika veže za stolicu i žicama pripremi za električni šok, učitelja odvedu u drugu prostoriju i upute da sjedne pred velik zlokoban stroj zvan generator šoka. Generator šoka ima 30 prekidača poredanih vodoravno i označenih voltima od 15 volti sve do 450 volti, po pomacima od 15 volti. Uz brojeve, prekidači su označeni opisima koji se kreću od slab šok do zlokobnog naziva opasnost snažan šok. Učitelj primi popis parova riječi i uputu da je njegov posao ispitivati učenika u drugoj prostoriji. Kada učenik kaže ispravan odgovor, na primjer, učitelj kaže plava, a učenik odgovara kutija, učitelj može nastaviti na idući stavak ispita. Ali, kada učenik izrekne netočan odgovor, učitelj mora pritisnuti prekidač i dati mu električni šok.
Istraživač kaže učitelju da započne na najnižoj razini šoka, na generatoru šoka, te da sa svakim krivim odgovorom poveća razinu šoka za jedan stupanj. Učenik u drugoj sobi zapravo je istraživačev uvježbani suradnik, glumac i neće primati nikakve šokove. Ali naravno da učitelj to ne zna i zapravo je učitelj stvarni subjekt pokusa. Učitelj pročita prvih nekoliko stavaka ispita učenja i tada počinje nevolja jer učenik, Milgramov suučesnik, neviđen u drugoj prostoriji, odjednom zvuči kao da mu je jako neugodno. Na 75 volti učenik pogriješi na paru riječi, učitelj primijeni šok, a učenik zastenje. Na 120 volti učenik poviče istraživaču da šokovi postaju bolni, a na 150 volti neviđeni učenik zatraži da ga se oslobodi iz pokusa. Kako šokovi postaju jači, učenikovo negodovanje zvuči sve očajnije i očajnije, a na 285 volti ispušta bolan vrisak. Istraživač, profesor Sjejla u bijeloj kuti, stoji iza učitelja koji sjedi za generatorom šoka i mirno daje niz unaprijed pripremljenih poticaja poput "molim vas nastavite" ili "pokus zahtijeva da nastavite" ili "sviđalo se to učeniku ili ne, morate nastaviti dok točno ne nauči sve parove riječi, stoga molim vas nastavite." Milgram je ovaj postupak ponovio 40 puta s 40 različitih subjekata, ljudi koji su u svakodnevnom životu bili odgovorni i pošteni, među njima srednjoškolski profesori, poštanski službenici, trgovci, fizički radnici i inženjeri. Ta četrdesetorica predstavljala su različite razine obrazovanja, od jednog čovjeka koji nije završio srednju školu do drugih koji su imali doktorate ili druge stručne titule. Cilj eksperimenta bio je otkriti koliko bi dugo trebalo subjektima, učiteljima u tom pokusu, da se ogluše na Milgramov autoritet kada su suočeni s jasnim moralnim imperativom. Koliko bi električnih šokova nanijeli neznancu koji ih preklinje i vršiti samo zato jer im je tako rekla osoba s autoritetom. Kada pokazujem Milgramov film predavaonici punoj studenata psihologije, pitam ih da predvide odgovore na ta pitanja. Studenti su uvijek sigurni da će prevladati savjest. Mnogi predviđaju da će velik broj subjekata napustiti pokus čim otkriju za upotrebu električnog šoka. Većina studenata sigurna je da će se od subjekata koji ostanu, svi osim nekolicine, usprotiviti istraživaču, možda ga poslati k vragu, barem do trenutka kada čovjek u drugoj prostoriji zatraži da ga se pusti na 150 volti. I naravno, predviđaju studenti samo sićušan broj vrlo bolesnih subjekata sadista, nastavit će pritiskati prekidače sve do 450 volti, gdje i sama mašina kaže opasnost, snažan šok. Evo što se zapravo dogodi. 34 od Milgramovih izvornih 40 subjekata nastave šokirati učenika za kojega vjeruju da je vezan za stolicu čak i nakon što zatraži da ga se pusti iz pokusa. Od ta 34 subjekta, zapravo ih 25, to jest 62,5% ukupne skupine, nikad ne odbija poslušnost istraživaču ni u kojem trenutku i nastavljaju pritiskati prekidače sve do kraja niza 450 volti, usprkos preklinjanju i za pomaganju čovjeka iz druge sobe. Učitelji se znoje, prigovaraju, hvataju se za glavu, ali nastavljaju. Kada film završi, gledam na sat. U predavaonici punoj studenata koji su upravo po prvi puta vidjeli taj pokus, uvijek zavlada zapanjena tišina, barem na jednu punu minutu.
Nakon izvornog pokusa, miligram je na nekoliko načina mijenjao njegov oblik. Primjerice, u jednoj varijaciji subjekti nisu dobili uputu da upravljaju prekidačima koji šokiraju učenika, već samo da čitaju riječi s ispita parova riječi prije nego što druga osoba pritisne prekidač. U toj verziji pokusa 37 od 40 ljudi, 92,5%, nastavilo je sudjelovati do najviše razine šoka na generatoru. Do tog su trenutka učitelji u istraživanju bili samo muškarci. Miligram je zatim isprobao svoj pokus 40 žena, nagađajući da bi žene mogle imati više empatije. Njihova izvedba bila je gotovo identična, osim što su poslušne žene prijavile više stresa od poslušnih muškaraca. Istraživanja koja su koristila miligramov model ponovljena su na nekoliko drugih sveučilišta, te su uskoro uključivala preko 1000 subjekata obaju spolova i iz različitih sfera života. Rezultati su u suštini ostali isti. Mnogo puta ponovljen ishod tog istraživanja poslušnosti naveo je miligrama da izrekne čuveni proglas koji progoni i također motivira toliko izučavatelja ljudske prirode. Citiram. Znatan udio ljudi radi ono što im se kaže da rade, bez obzira na sadržaj djela i bez ograničenja savjesti, dokle god smatraju da zapovjed dolazi od legitimnog autoriteta. Kraj citata. Milgram je vjerovao da autoritet može zatomiti savjest većinom zato jer poslušna osoba napravi prilagodbu misli kojom sebe ne smatra odgovornom za vlastita djela. U svome umu više nije osoba koja mora djelovati na moralno odgovoran način, nego agent vanjskog autoriteta kojem pripisuje svu odgovornost i svu inicijativu. Ta prilagodba misli znatno olakšava dobronamjernom vodstvu da uspostavi red i vlast, no istim tim psihološkim mehanizmom nebrojeno se mnogo puta prostro crveni tepih za sebične, zlonamjerne i sociopatske autoritete. Gdje savjest povlači granicu? Razinu do koje autoritet može utišati savjest određuje prihvaćeni legitimitet tog autoriteta. Ako se osobu koja daje naredbe smatra podređenom ili čak ravnopravnom, ista prilagodba misli možda se nikad ne dogodi. U Milgramovom prvotnom istraživanju, jedan iz manjine ljudi koji su s vremenom odbili da nastave pokus bio je 32-godišnji inženjer za kojega se doimalo da znanstvenika u kutiji intelektualno smatra u najboljem slučaju sebi jednakim. Subjekt je odgurnuo stolicu od generatora šoka i ogorčenim tonom rekao Milgramu: ja sam inženjer elektrotehnike i doživio sam šokove. Mislim da sam vjerojatno već i pretjerao. Kasnije u intervju, kad ga je Milgram pitao tko je odgovoran za šokiranje čovjeka u susjednoj sobi, istraživaču nije pripisao nikakvu odgovornost. Umjesto toga odgovorio je: preuzeo bih svu odgovornost. Bio je stručna osoba s naprednim obrazovanjem, a obrazovanje se mora priznati kao jedan od faktora koji određuje ostaje li savjest budna. Bila bi teška i ohola pogreška zamisliti da akademska titula izravno povećava snagu savjesti u ljudskoj psihi. S druge strane, obrazovanje katkad može izravnati povećani prihvaćeni legitimitet osobe s autoritetom i time ograničiti bezuvjetnu poslušnost. S obrazovanjem i znanjem pojedinac može zadržati percepciju samog sebe kao legitimnog autoriteta. Vezano uz to, u još jednoj permutaciji svog pokusa Milgram je postavio običnog čovjeka umjesto znanstvenika na mjesto osobe koja naređuje subjektima da daju šokove. Kada je obični čovjek bio glavni umjesto čovjeka u bijeloj kuti, poslušnost subjekata pala je sa 62,5% na 20%. Pakiranje i percepcija nisu sve, ali očigledno dolazi dosta blizu.
Neki od nas mogli bi se suprotstaviti osobi koja izgleda kao i mi, ali većina će nas poslušati nekoga tko izgleda kao autoritet. To je otkriće od posebne važnosti u dobu kada nam vođe i stručnjaci dolaze kroz magiju televizije gdje se za bilo koga može učiniti da izgleda kao patricij i zapovjedno veći od stvarnosti. Osim što su veće od stvarnosti, slike na televiziji bliske su i osobne u našem su dnevnom boravku, a još jedan faktor koji utječe na moć autoriteta da nadvlada pojedinčevu savjest, blizina je osobe koja daje zapovjed. Kada je Milgram izmijenio eksperiment tako da nije bio u prostoriji, poslušnost je pala za 2/3, na otprilike istu razinu kao kada je običan čovjek bio glavni. A kada autoritet nije bio blizu, subjekti su imali naviku varati tako da koriste samo niže razine šoka na stroju. Blizina autoriteta posebna je bitna zahtjevima poslušnosti u stvarnom svijetu, u borbi i u ratu. Ispostavilo se da pojedinačna savjest iznenađujuće čvrsto povlači granicu kod ubijanja. Iznenađujuće za one koji za ljudska bića misle da su prirodni ratnici. Taj aspekt savjesti toliko je izdržljiv u normalnih ljudi da su vojni psiholozi morali pronaći načine da ga zaobiđu. Primjerice, vojni stručnjaci sada znaju da ako žele prisiliti ljude da i malo pouzdano ubijaju, zapovjedi moraju davati autoriteti koji su prisutni među vojnicima. Inače će ljudi na terenu imati običaj da varaju kada dobiju zapovjed da ubiju, namjerno će pogrešno ciljati ili jednostavno ne opaliti kako bi izbjegli povredu te najmoćnije zabrane savjesti. Brigadni general SLA Marshall bio je ratni povjesničar Sjedinjenih Država na Pacifičkoj bojišnici u Drugom svjetskom ratu, te je kasnije postao službeni povjesničar Europske bojišnice. Pisao je o brojnim slučajevima u Drugom svjetskom ratu u kojima su gotovo svi vojnici poslušali zapovjedi i pucali iz oružja kada su vođe bili prisutni da im zapovijedaju, ali kada su vođe otišli, stopa paljbe odmah je pala između 15 i 20%. Marshall je vjerovao da veliko olakšanje koje se vidjelo na vojnicima u sektorima gdje nisu primali izravne zapovjedi da otvore vatru, citiram, nije toliko posljedica svijesti da su stvari tamo sigurnije, koliko blagoslovljenog znanja da na neko vrijeme nisu pod prisilom da uzimaju život. Kraj citata. U svojoj knjizi o ubijanju, psihološka cijena učenja da ubijamo u ratu i društvu, bivši član američkih vojnih rendžera i vojni padobranac, potpukovnik Dave Grossman, osvrće se na Marshallove opaske uz FBI-jeve studije stopa nepucanja među policajcima 1950. i 1960. i opaske o nepucanju iz dugog niza ratova, uključujući američki građanski rat, prvi i drugi svjetski rat, vijetnamski rat i Falklandski rat. Zaključuje da, citiram, velika većina boraca tijekom povijesti u trenutku istine kada bi mogli i trebali ubiti neprijatelja, otkriju da imaju prigovor savjesti. Kraj citata. Nakon što je odmjerio znatnu količinu povijesnih dokaza da vojnici kopnene vojske često pružaju otpor i tiho sabotiraju prilike za ubijanje, Grossman dolazi do, citiram, neobičnog i utješnog zaključka o čovjekovoj prirodi. Uprkos neprekinutoj tradiciji nasilja i rata, čovjek nije po prirodi ubojica. Kraj citata. Kako bi oborili krajnje granice savjesti, kako bi mogli zabosti bajunetu ili povući obarač da ubiju neznanca, normalna ljudska bića treba pažljivo podučavati, psihološki pripremiti i staviti pod zapovjed autoriteta na bojnom polju. Također, pomaže kada se potiče moralno isključenje, kako bi se vojnike podsjetilo da neprijateljski vojnici ništa doli skupina onih Švabe, Kosooki, Musavi.
Kako Peter Watson piše u knjizi Rat nad umom, vojne upotrebe i zloupotrebe psihologije, citiram, ismijava se glupost lokalnih običaja i, citiram, lokalne ličnosti predstavljaju se kao zli polubogovi. Na bojnom polju i van njega, i za vojnike i za ljude kod kuće, rat koji se trenutno vodi treba prikazati kao sudbonosnu ili čak svetu borbu između dobra i zla, a upravo je to poruka koju su autoriteti s obaju strana sukoba pokušavali prenijeti tijekom svakog velikog rata u povijesti. Primjerice, iako je sada teško sjetiti se ičega osim moralnog revolta koji se razbuktao tijekom zadnjih faza Vijetnamskog rata, dok je taj rat počinjao, Amerikanci su uporno uvjeravali kako oni i samo oni mogu narod Južnog Vijetnama spasiti od budućnosti užasa i ropstva. Govori vođa u ratna vremena koji se u moderno doba prenose u naš dnevni boravak, oduvijek su silno naglašavali taj motiv apsolutno nužne misije, uzvišeni cilj koji opravdava ubijanje. A paradoksalno, autoritet može tim lakše projicirati takvo tumačenje stvarnosti zbog samog razloga da savjest cijeni viši cilj i osjećaj pripadnosti pravovjernoj skupini. Drugim riječima, savjest se može prevariti, a kada je u pitanju ubijanje nepoznatih ljudi, prijevara je obično nužna. Obeshrabrujuća je vijest da psihologija vojsci pruža metode da od neubojica napravi ubojice i da vojska te procedure koristi. Ali, iza loših vijesti krije se trunka nade koja sjaji kao dijamant u moru tame. Saznajemo da ljudska bića nisu prirodni strojevi za ubijanje kakvima ih smatramo s vremena na vrijeme. Čak i pod očajnim pritiskom borbe često smo ostavili neispaljene puške ili loše ciljali, jer kada ga nije stišalo stakleno zvona autoriteta, uvijek se čuo krik naše ljudske povezanosti. Oduvijek je postojao glas savjesti koji nas podsjeća da ne smijemo ubiti. Kako se u suštini radi o ubijanju, rat je konačna borba savjesti i autoriteta. Naše sedmo čulo zahtijeva da ne uzmemo život, a kada autoritet nadjača savjest i primora vojnika da u borbi ubije, vrlo je vjerojatno da će odmah dobiti posttraumatski stresni poremećaj i patiti od njega ostatak života uz depresije, razvode, ovisnosti, čireve i srčane bolesti koje dolaze s traumatičnim sjećanjima. Nasuprot tome, istraživanja koja su se bavila veteranima Vijetnama pokazala su da vojnici koji nisu postavljeni u situaciji u kojima su primorani na ubijanje nemaju ništa veću opasnost od razvijanja simptoma PTSP-a od onih koji čitavu službu provedu kod kuće. To grozno takmičenje između našeg osjećaja za moral i naših autoritarnih ličnosti odvija se gotovo neprekidno od kada su ljudska bića počela živjeti u hijerarhijskim društvima tijekom posljednjih 5000 godina, za vrijeme kojih bi kralj ili plemić željan zemlje ili vođa države ili nacije mogao manje moćnim pojedincima narediti da krenu u bitku i ubiju. I čini se da je to borba savjesti koja se neće razriješiti za života naše djece niti naše unučadi. Poslušnost 6, savjest 4. Stanley Milgram, koji je pokazao da će barem 610 ljudi do samog kraja slušati autoritet službenog izgleda koji je fizički prisutan, istaknuo je da i ljudi koji odbiju poslušnost destruktivnom autoritetu također pate. Netko tko odbije poslušnost često se nađe u sukobu s društvenim ustrojem i moglo bi mu biti teško oduprijeti se osjećaju da je bio nevjeran prema nekome ili nečemu kome se zakleo na vjernost. Poslušnost je pasivna, a samo su neposlušni ti koji moraju Milgramovim riječima trpjeti breme svog djela.
Ako hrabrost znači djelovati prema vlastitoj savjesti uprkos boli i strahu, onda je snaga sposobnost da se savjest drži u svijesti i na snazi usprkos zahtjevima autoriteta da se čini suprotno. A snaga je važna jer kada treba zagovarati mnogobrojne ciljeve savjesti, izgledi nisu u našu korist. Na primjer, pretpostavimo zamišljeno društvo od točno 100 odraslih ljudi u skupini koja točno odgovara poznatim statistikama. To znači da je među 100 ljudi u našem hipotetskom društvu 4 sociopata nemaju savjesti. Od preostalih 96 poštenih građana, od kojih svi imaju savjest, 62,5% će slušati autoritet više ili manje bez pogovora, lako moguće autoritet jednog od agresivnijih i dominantnijih sociopata u gomili. To ostavlja 36 ljudi koji imaju i savjest i snagu da trpe breme svojih djela, nešto više od trećine skupine. To nisu nemogući izgledi, ali nisu ni laki. A za one vezane savješću postoji još jedan izazov. Činjenica da je, koliko god to neobično izgledalo, većina sociopata nevidljiva. Okrenimo se sada toj dilemi i nevjerojatnom slučaju Doreen Littlefield.